Hrvatska vojska izrasla je iz srca hrvatskih dragovoljaca, hrvatskih specijalaca, policajaca koji su 1990. godine krenuli u obranu suvereniteta i teritorijalne cjelovitosti Republike Hrvatske, vođeni vizijom tadašnjeg političkog rukovodstva. Svi oni su nakon ovog dana osnutka Zbora Narodne garde, formiranja gardijskih brigada, krenuli u svojim ratnim putevima i stvarali Hrvatsku vojsku. Hrvatska vojska izrasla je u njihove snove. Postala je dio NATO pakta, postala je dio oružanih snaga koje svojom tehničkom opremljenošću, vrhunskom osposobljenošću predstavljaju sigurnost hrvatskog naroda. Na ovaj dan želim čestitati 30. godišnjicu osnutka Hrvatske vojske. Na današnji dan bio sam ovdje u ovome šalonu iz jedinice posebne namjene Kumorovec. Znači, idući dan 130 pripadnika kolega otišlo je za Split, gdje je osnovana 4. gardijska brigada. Drugi dio naše postrojbe otišao je u 2. gardijsku brigadu gdje je osnovana 2. gardijska brigada. Jedan dio je ostao u Kumurovcu koji je činio jezgru bojne Zrinski i Hrvatskog gardijskog zdruga, i dio je otišao u počasnu predsjedničku gardu koja je preteča bila Hrvatskog gardijskog zbora. Na današnji dan, kao i danas, ponos i slava, i vrijedilo je. I čast mi je da sam bio sudionik toga događaja i da sam sudionik povijesti. Jer to je jedan od ljepših dana u mom životu kad smo ovdje stajali postrojeni i kad je cijela Hrvatska gledala u nas i bili smo preteča pobjedničke Hrvatske vojske. Na današnji dan svim pripadnicima Hrvatske pobjedničke vojske želim čestitati 30. godišnjicu osnutka i sretan im rođendan. Prije 30 godina obukao sam odoru Hrvatske vojske i danas je s ponosom nosim. I dok me god moja zemlja bude trebala, tako će i biti. Nakon krvavog Uskrsa 1991. godine javio sam se kao dragovoljac u obranu Hrvatske domovine. Ponosan sam i sretan što sam učestvovao u obrani i stvaranju Hrvatske domovine. Prije 30 godina, 28. svibnja, ovdje je na stadionu nogometnog kluba Zagreb prvi predsjednik Republike dr. Franjo Tuđman vrlo jasno je rekao: stvorit ćemo Hrvatsku vojsku i stvorit ćemo Hrvatsku državu. Nakon toga ništa više nije bilo kao što je bilo prije. Cijeli hrvatski narod se pokrenuo, u kratkom periodu stvorio vojsku od 200.000 vojnika i u prvoj fazi rata obranio Hrvatsku, a potom slavodobitno 1995. godine kroz Bljesak i Oluju je oslobodio našu domovinu. I danas, 30 godina kasnije, čestitam svim dragovoljcima, svim policajcima, svim hrvatskim vojnicima i cjelokupnom hrvatskom narodu koji je podnio ogromnu žrtvu u procesu obrane Republike Hrvatske, oslobođenja i utemeljenja naše suvremene Hrvatske države. Evo danas, nakon 30 godina na ovom povijesnom mjestu, mogu samo reći da sam ponosan i sretan što sam aktivno sudjelovao u ostvarenju stoljetnog sna naših predaka, a to je samostalna, nezavisna nam Hrvatska. Ponosan sam što sam danas ovdje u Kranjčeviću, premda nisam 1991. godine bio ovdje, ja sam se nešto malo kasnije uključio. A u svakom slučaju s ovog mjesta bih htio prenijeti poruku kao što znak gromova poručuje: stisnuta šaka, danas nam ne trebaju munje i gromovi da žarimo i palimo. Ne treba nam šaka da mlatimo, ali nam treba šaka zajedništva. Budimo zajedno. Kao ponosni pripadnik 3. gardijske brigade Kune želim čestitati svim pripadnicima Hrvatske vojske i svim umirovljenim pripadnicima 30. obljetnicu osnivanja Zbora Narodne garde. Kao pripadnik 3. gardijske brigade čast mi je što sam bio u osnivanju i njenom razvoju i koju je ona pridonijela obrani i stvaranju Hrvatske države. Temelj Hrvatske vojske na 30. godišnjicu osnutka
gardijskih brigada i prve 4 gardijske brigade ovdje su krenule, 1., 2., 3. i 4. koje su odnijele plamenac sa ovog stadiona u matične svoje područja, Dalmacija, Slavonija, Zagora. Mi smo stvorili lijepu našu i nikome drugome nećemo dozvoliti da nam implicira da je to neko učinio umjesto nas. 5. gardijska brigada je osnovana u listopadu 1992. godine u Vinkovcima. Dobar dio momaka koji su bili postrojeni na ovaj dan, na današnji dan, ovdje u Kranjčićevoj, kasnije sudjelovao u borbama za istočnoj Slavoniji, Vukovar, u Vinkovcima. Samo postrojavanje tih u to vrijeme potaknulo je mnoge mlade ljude i hrvatske domoljube da se uključe u oružanu borbu za neovisnost Hrvatske države, samostalnost i neovisnost Hrvatske države. I ovim putem čestitam svim pripadnicima Oružanih snaga Republike Hrvatske dan Oružanih snaga. Danas evo slavimo 30. godišnjicu Oružanih snaga i vrijeme je da se prisjetimo i zahvalimo svima one koji su sudjelovali u stvaranju Oružanih snaga, jer u tih 30 godina od dragovoljaca i branitelja postali smo promotori mira i stabilnosti ne samo u Republici Hrvatskoj, nego i na međunarodnoj razini. Tako da evo koristim priliku zahvaliti svima i čestitati svima 30. godišnjicu Oružanih snaga Republike Hrvatske. Ponosno danas stojim ovdje u Kranjčevićevoj, ponosno se sjećam tih dana, ponosno se sjećam slavnoga Vuka i Like i svim hrvatskim vojnicima čestitam dan Oružanih snaga 30. obljetnice. Po ovim putem još bih pozdravio sve pripadnike gardijskih brigada i specijalne policije i svi postrojbi Hrvatske vojske, a naročito obitelji poginulih naših suboraca i čestitao bih im 30. obljetnicu Hrvatskih oružanih snaga. Stvaranje Hrvatske vojske i prvi postroj srce mi je usrećilo do ushićenja. Bio sam najradosniji čovjek na svijetu. Dana 15. ožujka 1991. godine je dan kada je bilo osnivanje postrojbi narodne zaštite. To su bile dobrovoljačke jedinice organizirane na teritorijalnom principu na cijelom teritoriju Republike Hrvatske, koje su stale u obranu domovine. Imale su službe motrenja, obavješćivanja, čuvanja vitalnih objekata i drugih ključnih i kritičnih stvari koje su imale na svome teritoriju. Postrojbe narodne zaštite su bile temelj iz kojih su se javljali pripadnici u kasnije mobilizirane i organizirane postrojbe Zbora narodne garde. Kako u početku Zbora narodne garde u postrojbe, tako i postrojbe topništva koje su bile organizirane tijekom ljeta i početkom jeseni kada je došlo do oslobađanja vojarni i skidanja naoružanja sa vlaka u Slavonskom Brodu. Svim pripadnicima Hrvatske vojske želim sretan, ponosan i nadasve dostojanstven 30. rođendan naše časne, ponosne i pobjedničke Hrvatske vojske. U ovo vrijeme, 28.5.1991. bio sam u pričuvnom sastavu policije. Mi nismo bili u Kranjčevićevoj, bila je postrojba RSP 5 koja je pokrivala područje Slavonskog Broda i Nove Gradiške, Požege. Brojali smo 800 ljudi, međutim naši protuzrakoplovni topovi koje smo uzeli iz Đure Đakovića od njihove teritorijalne obrane bili su ovdje u Kranjčevićevoj u vrijeme postrojavanja. Čestitam naš dan svim hrvatskim braniteljicama i braniteljima, a poseban pijetet izražavam prema poginulim hrvatskim braniteljicama i braniteljima. Moj otac, Zoran Benković, nosio je hrvatski stijeg na postrojavanju Zbora narodne garde. Nažalost, preminuo je u Bljesku, iako tužno što ga nema, ponosna sam na njega i sve žrtve za domovinu. Prije 30 godina na ovom igralištu dobili smo nadu, dobili smo snagu, dobili smo Hrvatsku vojsku. Mali ljudi postrojeni u ešalonu postali su veliki junaci, postali su hrvatski branitelji. Odigrali smo ključnu ulogu u ostvarenju hrvatskog sna. Hvala svima koji su sudjelovali.